Prigodnim aktivnostima obilježen je 67. rođendan rukometnog kluba Bosna Visoko. Obilježavanje je započelo u četvrtak okupljanjem veterana bivših igrača, članova kluba i simpatizera na gradskom groblju, nakon čega je uslijedio obilazak mezarja i grobnih mjesta bivših igrača kluba, koji su nas napustili poslije ratnog perioda. Također fatihom i minutom šutnje odana je prigodna počast i svim bivšim članovima kluba, koji su nas napustili prije i nakon rata. Obilježavanje je nastavljeno danas tradicionalnim okupljanjem na starom igralištu u krugu Franjevačkog samostana Svetog Bonaventure u Visokom, mjestu gdje je na današnji dan 1954. godine i započela slavna visočka rukometna priča. Uz prigodno druženje upriličen je historijski čas te evociranje uspomena i prisjećanje na najveće uspjehe koji su kroz 67-godišnju historiju obilježili postojanje kluba. U ime domaćina, iako su mi osjećaji pomalo podijeljeni, nekako se osjećam i članom ove predivne priče koja traje već 67 godina. Uistinu mi je zadovoljstvo da sam ušao nekako u tu priču i postao dio vas. Vas koji ste već godinama u ovome klubu i koji ste učinili da ovaj klub postane uistinu brend. Prepoznatljiv brend u ovome gradu, ali ne samo u ovome gradu, nego i u našoj domovini, Bosni i Hercegovini. Zadovoljstvo vas je vidjeti sve ovdje u ovako finom broju. Videći vas, ja vidim budućnost. Gledam u budućnost ovoga kluba, koji uistinu zaslužuje da ostane ono što jest. Prepoznatljiv znak za ovaj grad, za nas, za sve ljubitelje sporta na poseban način rukometa. Rukometni klub Bosna Visoko je postizao velike rezultate koji su kroz historiju proslavili naš grad i našu domovinu. Visočka škola rukometa je nadaleko prepoznatljiva i etablirana kao jedna od najuspješnijih u bivšoj Jugoslaviji, a nakon toga u postratnom periodu i u nezavisnoj Bosni i Hercegovini. Klub je iznjedrio na desetine velikih rukometnih imena i reprezentativaca u svim kategorijama. Osvojene su desetine najsjajnijih trofeja u omladinskim i seniorskim generacijama. Sigurno je da je 67 godina postojanja kluba puno godina i ja se iskreno nadam da ćemo i u budućnosti ovu ovako lijepu tradiciju održavati i njegovati. Sigurno je da ova trenutna situacija koja vlada s pandemijom nije nam išla u prilog, ali evo meni je kao predsjednik Upravnog odbora Bosna Veterani drago što smo se opet uspjeli okupiti i evo hvala Bogu ispalo je da smo ove godine u najvećem broju ovdje, što mi bez obzira što je pandemija, stvarno vam se svima od srca zahvaljujem što ste odvojili vrijeme i što ste došli, ali evo svi smo mi članovi kluba, klub je naš i sigurno je da trebamo se držati jedni drugi zajedno, da uvijek budemo na dispoziciji jedni drugim, pogotovo kada je u pitanju rad kluba. Ja da vam pričam o rukomet, besmisleno. Svi vi to mnogo bolje znate nego ja. Puno ste duže i više vezani za ovaj klub. Ali ono što mogu reći, ko je jednom uđe, jel imamo koliko se napije jednom vode sa baš čaši, znači sve. Ko je jednom zagrizao u rukometnu priču, Boga mi postane ovisan i tekako. U svoje ime i ime upravnog odbora rukometnog kluba Bosna Visoko želio bi čestitati svima nama zajedno 67 godina rukometnog kluba. Hvala rukometnom klubu Bosna Visoko veterani što čuva ovu tradiciju, jel, mi aktuelni, jel, neki saziv upravnog odbora, nažalost, moramo se baviti nekim tekućim stvarima vezano za prvi tim i sve ono što slijedi, a vi ste ti veterani koji čuvate tu tradiciju i koji ovu priču zaista držite na jednom visokom, lijepom nivou i od sveg srca zahvaljujem, jel, i vi ste čuvari Bosne. Članovi Upravnog odbora rukometnog kluba Bosna Visoko i Upravnog odbora rukometnog kluba Bosna Veterani su Fras Stipi kao domaćinu uručili prigodne poklone kao znak uspješne višegodišnje saradnje koja će i dalje na obostrano zadovoljstvo biti nastavljena.
Ovim putem našem voljenom klubu još jednom čestitamo 67. rođendan te ističemo da nove uspjehe i razloge za slavlje očekujemo u budućnosti koja će, nadamo se, biti trofejna i blistava kao i prošlost.